Evo, hvala što ste došli i uživali i vidimo se. Imam malu tremu, inače sam uvijek iza pozornice, tako da ovo ispred pozornice svjetla, malo prije sam skoro i otišao doma i odustao od svega, a već sam prije 4 ili 8 godina također Igoru potvrdio dolazak i onda se nisam pojavio, tako da je ovo za mene veliki korak na pozornicu. Čitamo o ratu danas, mene je rat zapravo i doveo u Hrvatsku i nekako definirao poslije i moj poslovni put i privatni put. Moj prvi službeni event koji sam organizirao bio je 92. godine, 7. razred osnovne škole, 13 godina u atomskom skloništu za vrijeme uzbuna. Nekakav motiv moj koji je tad bio, bilo je da zapravo steknem neka poznanstva i neke prijatelje, predstavim se i prezentiram novoj okolini u kojoj sam se našao i drugo da se relaksiramo kroz nekako okupljanje mladih i zabavu, jer nam je u svom tom trenutku bio potreban nekakav odmak od te realnosti. To je neki bio moj početak. Tad u ono vrijeme, možda se i ne sjećate, postale su za ono vrijeme društvene mreže. To se zvala jedna telefonska stanica koja se zvala Škvadrofon, zapravo gdje su se ljudi javljali, mladi, pretežno koji su tražili ili zabavu, ili neko druženje, ili pozivali ljude na rođendane. To je bio moj neki početak, zapravo gdje sam putem Škvadrofona uspio skupiti na tom prvom partiju u skloništu čak 100 mladih, 100 klinaca. O kućnom savjetu od kojeg smo tražili zapravo dopuštenje da organiziramo takav događaj, bili smo napomenuli, naravno, da će to biti samo klinci iz grada, na kraju su to bili klinci iz cijelog grada. I nekakve lekcije koje sam tu naučio, dvije, to su bila neka moć networkinga, zapravo i tog Škvadrofona, gdje sam uspio u vrlo kratko vrijeme u nekoj svojoj novoj nepoznatoj okolini na jednom događaju upoznati 100 novih ljudi i neka primoranost da u novoj nekoj okolini i toj stresnoj cijeloj situaciji zapravo spoznam svoje sposobnosti i nekakav glad za uspjehom i dokazivanje. Otac bi mi tad to jednostavnije nekako usadio. Kao mali nalazimo se u novoj okolini, ako se želiš istaknuti, moraš biti uvijek, probat biti najbolji u onome što radiš. Bilo to škola, bio to hobi neki, bio to neki sport. Vrlo brzo sam shvatio da zabava je zapravo posao. Krenuo sam sa nekom iskrenom i čistom emocijom i entuzijazmom i strašću. Vrlo brzo nakon 2., 3. eventa ušao sam u neku ekonomiju događanja gdje sam shvatio i da se od toga može i živjeti i nešto zaraditi. I tako, jedan event, pa drugi event, pa treći event iz manjih formata za 100 ljudi kroz 20 godina upornog nekog rada uspio sam, recimo, početi sa prvim koncertom Ede Majke, a danas, odnosno prije 10 godina, dobio sam Snoop Dogg u Hrvatsku i počeo sam raditi festivale za 10.000 stranaca, znači ne lokalne publike, uspjeli smo dovesti 10.000 ljudi u Hrvatsku na plažu Zrče. Za mnoge koji ne znaju što točno znači organizacija eventa i koji možda vide onaj
najslađi dio priče gdje se zapravo svi druže i spijaju piće. Event je puno više od toga i zahtjeva različite vještine i znanja od onoga kojeg organizira. Tako da jedan event nosi i marketing, znanje i promociju i leadership i poznavanje financija, izradu nekakvih Excel tablica, buduća planiranja, krizni management, PR i tako to. Ja sam inače u svom formalnom obrazovanju završio elektrotehničku srednju školu, nakon toga sam upisao rudarsko-geološko-naftni fakultet, naftni smjer, i nakon toga upisao MBA na ekonomiju, sve ono što zapravo nije imalo veze sa tim poslom kojim se bavim. Ne. Zato sam morao steći nove vještine i nova znanja kroz neku edukaciju, tako da sam se na početku učio pisati medijsku objavu kao PR, učio srž sam marketinga i promocije, početi planirati, naučiti koristiti Excel i tablice, naučiti raditi budžet za jedan event, naučiti raditi marketinške sponzorske prezentacije i na kraju ih naravno prezentirati sponzorima, pičat i tako dalje. Upravo ta edukacija i razvijanje različitih vještina, a ne bavljenje samo jednom određenom vještinom i jednim poslom, mi je uvijek pomagalo u nekakvim kriznim situacijama. Mi smo ovdje navikli na puno kriznih situacija, upravo dobra priprema, znanje i ta edukacija, odnosno vještine su me izvlačile da u kriznim situacijama prođem sa nekakvim minimalnim ili nikakvim posljedicama. A prošli smo i puno, bar ja. Imao sam požar na Zrću, morao sam evakuirati 10.000 ljudi u sat vremena da se niko ne ozlijedi. Imao sam buru gdje mi je srušila cijelu pozornicu. Gdje sam opet morao evakuirati sve ljude, prošlo je ono jako dobro. Imali smo pandemiju, znači tu smo se morali snalaziti kad nam je bilo zabranjeno raditi. Znači evente nismo praktički radili 2 godine i upravo te vještine koje sam posjedovao i koje sam naučio kroz vrijeme mogao sam ponuditi na tržištu rada i tako da sam mogao raditi dok eventi ne funkcioniraju različite druge poslove. Da li to bilo PR, da li marketing, da li bilo koje drugo, ne. Nakon uspjeha dolazi neuspjeh. Našao sam se bio u poslovnoj fazi života kad je sve išlo i teklo kao med i mlijeko. Misliš i došao si u fazu da misliš da si ne pogriješio, ne posvećen si dovoljno, sve ide svojim tokom i onda dođu prvi propusti. Prvi propali event, iza toga dođe drugi propali event, pa treći i to se zareda. Nakon toga upoznaš svoje ego i priznaješ sam sebi da nisi pogriješio. Tu mi je uvijek veliki faktor sreće bio da radim ono što volim i što obožavam. Te lekcije koje sam tada izvukao, da se uvijek moraš preispitivati i natjecati kako sa sobom, samim sobom, tako i sa konkurencijom. Tako da uvijek težim onome da mi je svaki naredni event bolji od prethodnog. I opet, evo nas, ja neću biti dug, nekakav novi početak, odnosno kako biti dugovječan u ovom poslu. Bavim se danas točno 30 godina organizacijom eventa, i kad bi to sada ponovo kretao, mislio bi da je to nemoguća misija. A kako imamo nekakve brendove već i evente koje radimo puni 20 godina bez prestanka, to je jednostavno neka strast
koja ti ne dopušta ili neko, to je neko tvoje dijete rođeno koje ne želiš napustiti. Tako da nas taj nekakav motiv stalno gura naprijed. Ono što je jako bitno, što smo se kroz godine dana postoje različiti tipovi događanja. Nisam se samo fokusirao raditi ono što sam počeo, partiji, klubski nekakvi eventi, nego sam se kroz ti 30 godina organizirao sam i različite poslovne kongrese i konferencije i turističke projekte u svim segmentima, ove godine i gaming festival, i shvatio sam da se naravno u event industriji moraju košarice izvaditi, odnosno jabuke ne staviti sve u istu košaricu, nego to disperzirati. A nekad mi možda i nije zanimljivo raditi nekakav tip događaja koji me možda toliko ne drajva kao što su me drajvaju nekakvi festivali, glazbeni i to. Međutim, kroz odrastanje postaneš nekako profesionalan, to gledaš kao posao. Od onog početka kada si krenuo kao entuzijast i nekako strast. Tako da, ono, obilaskom nekakvi, kako dođemo zapravo do ideje nekog novog projekta, zapravo da odlazim na različite tipove eventa, poput ovog, ne. I na one neke događaje koji mi se i ne sviđaju, nisu mi u fokusu, nisu mi interesantni, natjeram se, odem, jer neku ideju zapravo uvijek povučem sa nekog događaja i iz te ideje zapravo stvorim neki novi projekt. Danas imam u svom portfoliju oko 10 različitih brendova iz 10 različitih sfera eventa, ne? I dolaskom pandemije sve je stalo. Pitali smo se što sad, gdje sad, radimo 30 godina jedan posao. Preispitivali smo da li da odustanemo od svega, da li da krenemo. I onda sam zapravo došao opet do jedne druge spoznaje. A to sam da sam se počeo nuditi čisto kao pomoć nekom pro bono, da li svojim poslovnim partnerima, klijentima, privatnim kontaktima, gdje sam se nudio da im obavljam poslove, a da zapravo ih to ništa ne košta, ne. I tu sam se i, mislim, i jako bolje povezao u ove dvije godine, koje su mi dale onda zamah sada kad sve kreće, ta pomoć zapravo se je vratila nazad. Aktivistički sam se bio dosta aktivirao, kao scena i event industrije uopće nismo bili posloženi, niko nas zapravo nije ni doživljavao tamo neki koncertić ili nekakav festival, što vi hoćete, svijet može bez vas. Mi se nismo mogli pomiriti s tim, tako da smo na početku pandemije okupili napokon pod istu kapu sve organizatore, bilo poslovni, bilo glazbeni, koncertni i drugih tipova eventa, i gdje smo zapravo po prvi put stvorili neku sliku koliko event industrija doprinosi gospodarstvu, da li u financijskom, da li u turističkom, da li u bilo kojem drugom smislu. Naravno, eventi su tu nakon pandemije koji će relaksirati cijelo stanovništvo i društvo i potaknuti ponovno druženja i ono na što smo skoro i zaboravili, ne. Tako da ta pomoć, ono što sam dao drugima, mi se je vratilo i nadam se da zbog ove cijele situacije koja je trenutno prisutna, moj početak neće biti ponovo onaj početak sa partijom u skloništu. To je to.